Polimat je projekt za tokeniziranje vrijednosnih papira, a nudi pouzdanu i usklađenu platformu koja povezuje tradicionalne financije i svijet blockchaina. Kako je klasično tržište kapitala vrlo regulirano i zahtjevno okruženje za tvrtke koje traže investitore, Polimat je osmišljen i za rješavanje regulatornih zahtjeva, ali i prikupljanje kapitala u svijetu blockchaina. Pokrenut je 2018. godine i registriran kod SEC-a radi standardizacije te regulatorne usklađenosti u procesu tokeniziranog prikupljanja kapitala. Pomogao je u razvoju Ethereumovog ERC-1400 tokena usklađenog standarda za digitalne vrijednosnice. Tim koji stoji iza projekta razvio je izvorni blockchain Polymesh PolyX, koji je posebno dizajniran za tokenizirane vrijednosne papire i prikupljanje kapitala na blockchainu. Usmjeren je na najvažnije elemente koje izdavatelji i investitori trebaju, a institucije i regulatori zahtijevaju, a to su identitet, usklađenost, povjerljivost i upravljanje. Polimat zahtijeva od izdavatelja da navedu sve strane koje su uključene u njihove projekte. To uključuje brokere, pravne zastupnike, skrbničke agente i ostale dionike. Nakon zadovoljenja zahtjeva, tvrtka koja traži kapital može iskovati i promovirati svoj token za vrijednosne papire sa sigurnosnim standardom ST20. Sigurnost investitora osigurava se kroz rigorozne procese identifikacije i pametne ugovore, a sredstva se oslobađaju tek nakon ispunjenja unaprijed definiranih kriterija. Trenutno na svojoj platformi Polimat ima 6 tokena za vrijednosne papire. Polymesh blockchain ima vlastitu kriptovalutu PolyX. Koristi se za upravljanje i ulaganje. Ukupna ponuda PolyX-a nema unaprijed određenu gornju granicu, pa će se količina tokena s vremenom povećavati kako bi se financirale nagrade za blok i podržao proof of stake mehanizam konsenzusa. Trenutno se PolyX nalazi na 298. mjestu s tržišnom kapitalizacijom od 137 milijuna dolara. Sveobuhvatna rješenja Polimata olakšavaju proces tokenizacije, nudeći rješenja kako za izdavatelje vrijednosnih papira, tako i za investitore.